Večeras u Dnevniku donosimo. Noć muzeja obilježena u muzejima grada Karlovca, Akvatici i na Vučjaku. Osnovana turistička zajednica područja Plitvičke doline. Izglasan novi zakon o udomiteljstvu. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Od 1. veljače će se izdavati digitalne COVID potvrde za one koje su cijepljeni s dvije doze. Nakon 14 dana od primitka druge doze se računa 270 dana. Do sad je bilo 365 dana. Kad je u pitanju preboljenje, potvrda vrijedi 180 dana od preboljenja. Svi koji imaju ranije izdane potvrde i kad je u pitanju preboljenje i cijepljenje, moći će koristiti do datuma do kad je izdano, a to je 365 dana. Razmišlja se i o skraćenju karantene za sve cijepljenje na 7 dana i skraćenje izolacije za bolesne s blagom ili srednje teškom bolesti na 5 dana, uz uvjet da za izlazak iz izolacije 24 sata nemaju simptome i naprave brzi test. U posljednja 24 sata u Karlovačkoj županiji imamo 202 nova slučaja zaraze koronavirusom. Najviše novozaraženih je s područja Karlovca, njih 115. Nije bilo preminulih, a hospitaliziranih je 55. Pri kraju je proces kandidiranja za članove Hrvatske poljoprivredne komore. Uz mnogobrojne probleme domaćeg agrara, većina poljoprivrednika se nada da će kroz akcije poljoprivredne komore ipak uspjeti ukazati na njihovu situaciju i riješiti godinama nagomilane probleme. Najizgledniji kandidat za člana poljoprivredne komore sa područja Karlovačke županije je Zdenko Moćnik, stočar i proizvođač mlijeka s Dugoreškog područja. Bio sam nekad u ekipi koja je osnivala poljoprivrednu komoru kad se osnivala. Prošao sam one neke radnje, bio sam tada u nadzornom odboru ovoga onog prvog saziva. Kasnije je ta poljoprivredna komora postala sama sebi svrha. Ja sam se bio izvukao iz jednog dijela, jedan vremenski period nisam bio aktivan. Sad me nešto ljudi me zove. Evo stvarno, doista me dosta mojih kolega, prijatelja koji me znaju, zovu me pa kažu da se kandidiram. Ja sam skinuo sam obrasce sa interneta. Trebam skupiti 15 potpisa da bi podnio kandidaturu. Imam do kraja mjeseca vremena. Ipak, Moćnik je uputio i poziv kolegama da uđu u bitku za članove poljoprivredne komore. Nažalost, sve sam stariji, moj volumen posla je isti, možda čak i veći nego što je bio nekada, i dalje sam sam na svom gospodarstvu, nemam radne snage, nemam zaposlenog nikog. Porodica, familija mi je isto u takvoj nekoj životnoj fazi gdje mi ne stignu i ne mogu pomoći, tako da neću moći puno vremena odvojiti za rad u komori, ali iskreno bih želio da Karlovačka županija dobi predstavnika u komori. Ja bih puno rađao da je to netko mlađi. Da to netko bude 30 godina, 40 godina, koji je i intelektualno, i tjelesno, i fizički spreman, i koji svača stvari. Znate. Nažalost, poljoprivredna komora će postati vrlo važan čimbenik u Hrvatskoj. Sve su te poljoprivredne komore, i slovenska i njemačka, imaju izuzetnu težinu, francuska pogotovo, na primjer švicarska, znam dosta o tome. Udruživanjem u taj savez, to je jedan krovni savez seljaka, farmera, poljoprivrednika, treba nam. U prošlom sazivu ja osobno smatram da je poljoprivredna komora bila produžena ruka vladajuće stranke. Ja zato tu nisam ni bio. Jer tu je bilo 40 ljudi koji su bili sami sebi svrha i radili isključivo za osobne interese. Nadam se da sad nakon ovih izbora da će biti drugačije. Kao jedan od ciljeva kojima bi poljoprivredna komora morala težiti je i otvaranje pravih adresa kojima se poljoprivrednici mogu obratiti. Nabrojao je samo nekoliko problema koje ima u svakodnevnom poslovanju. U ovim vremenima, u ovoj situaciji sada trenutačno doista ne znam. Mi smo ustrojeni u Hrvatskoj, znači kroz agencije, savjetodavnu službu, odnosno sad se zove Ministarstvo poljoprivrede. To su službe koje
Ja ljudima vjerujem, oni kažu nemaju vremena, oni su prezatrpani poslom. Agencije za plaćanje ljudi grcaju u papirima, hapih, ne smije zapošljavati nove ljude, osipa im se kadar. Ne stignu po terenu, nema ih. Kad nekoga trebate od savjetodavaca, samo na osobnoj razini. Ako ste s nekim osobno dobro, možete porazgovarati. Javit će vam se čovjek, ali po onoj nekoj stručnoj i službenoj dužnosti gdje bi trebalo ovoga odraditi praćenje gospodarstva, vođenje gospodarstva, savjetovanje u pravom trenutku, jer mi smo, ovo su doista turbulentna vremena. Ja jednostavno jednu stvar ne shvaćam. Ako mi znamo da nam je prehrambena ovisnost Hrvatske na najnižem smo stupnju, znači prehrambeno smo ovisni u svim sektorima. Kao i u ostatku zemlje, tako je i u Karlovcu sinoć obilježena 17. noć muzeja, pod sloganom između stvarnog i digitalnog. Iako je sve bilo u smanjenom obimu, muzeji grada Karlovca otvorili su svoja vrata na tri lokacije. Isto je učinila i Akvatika, a Franjevci su se ovoga puta odlučili za program online. Nakon prošlogodišnjeg izdanja Noći muzeja, kada nitko nije organizirao program uživo, dionici u kulturi grada Karlovca ove su godine između stvarnog i digitalnog odabrali stvarno. No odaziv nije bio ni približan onom prije pandemije. Ipak u galeriji Karas, osim u izložbi, moglo se uživati i u glazbi. I dolazi nam jedan trio iz Zagreba koji se zovu Brzi u flor, koji sviraju znači izvornu brazilsku glazbu poput sambe, poput nešto što se zove MPB, znači popularna brazilska glazba i naravno bossa nova. U galeriji Vjekoslav Karas postavili smo gostujuću izložbu Etnografskog muzeja Zagreba pod nazivom Braća Seljan kroz prašume i pustinju, koja je naravno posvećena našim Karlovčanima Mirku i Stevi Seljanu i njihovim pothvatima koji su stvarno bili divljenja vrijedni. U Noć muzeja uključio se i Gradski muzej Karlovac, gdje su posjetitelji mogli razgledati stalni postav te izložbu o zvijezdi. Koliko je to moguće, mi smo ovdje stručni djelatnici i rado ćemo se porazgovarati s našom publikom da vidimo što je to bilo u novo istraživanjima u Karlovačkoj zvijezdi, što je taj neobični kaponir o kojem ste možda već čuli ili kako su izgledala nova vrata u Karlovcu. I naravno, evo, malo smo osvježili stalni postav, to je naš, hajmo reći, kutak za predmet trenutka, eto. Očekivanu pažnju je privukao i Muzej Domovinskog rata na Turnju. On, otkako je otvoren, broji najviše posjetitelja. I na samom Muzeju Domovinskog rata na Turnju također je stalni postav Karlovac 91. do 1995. godina, gdje posjetitelji mogu razgledati nešto više od 400 originalnih predmeta, a oni koji su znatiželjni i uporni mogu pregledati i 3,5 sata multimedije. Tamo je i izložba Lica Karlovčana koja je pobudila veliki interes kod naših sugrađana. Riječ je o izložbi koju smo radili sa karlovačkim fotografom Dinkom Neskusilom, gdje se mogu vidjeti fotografije branitelja iz Domovinskog rata i njihove današnje fotografije. Uz muzeje grada Karlovca u Noć muzeja tradicionalno se uključila i Akvatika. Osim u gradu, Noć muzeja organizirana je i na Vučjaku. Kod Cvetana Vučjak predstavio je svoje eksponate i etno kuću. Jedni od rijetkih koji su se ove godine odlučili na organizaciju Noći muzeja su Vučičanci. Otvorili su vrata svoje tradicionalne seoske kuće te pokazali kako su njihovi preci nekada živjeli. Nekad davno se, znači krajem 19. stoljeća, početkom 20. živilo se u zadrugama. I to su, znači, kako koja obitelj, čak preko 30 članova su znali imati. I bila im je potrebna tako velika, mi smo ovo zvali hiža, u kojoj su oni u biti obitavali cijeli dan. To bi rekli danas da je bio i njihov dnevni boravak i blagavaonica.
U zimi je to bila jedina prostorija koja se je grijala. Znači, i u njoj su tada spavali svi članovi. Osim što su posjetitelji mogli čuti zanimljive priče o životu s kraja 19. stoljeća, imali su priliku vidjeti brojne vrijedne eksponate s kojima je namještena i uređena etno kuća, a koje su donirali članovi KUD-a. Tkalački stan ili krosna, kako je tu naziv naš. Znači, na njemu su izrađivali platno od kojeg su radili i nošnju i razne uporabne predmete kao ručnike, plahte, ostale dijelove, posteljine, stolnjake. Znači, sve, ako su radili samo od konoplje, to je bilo onako dosta tvrdo platno. Imamo tu plahte, one kažu da su malo i žuljale, a recimo ova za nošnju svečanu, to je bilo izrađeno od lana. Ovaj tkalački stan, ali i brojni drugi predmeti koji se mogu vidjeti u kući, upisani su u registar kulturnog dobra. Od prošle godine također želimo naglasiti da nam Ministarstvo kulture prati i u restauraciji naših eksponata. Pa evo, prvi eksponat koji je restauriran sredstvima Ministarstva kulture je ova ovdje kosljina, odnosno komoda, i u dogovoru sa ministarstvom evo svi naši eksponati koji su upisani u registar kulturnog dobra će se godinama restaurirati sredstvima ministarstva. Inače, ove godine obilježit će se 10. obljetnica otkako je ova kuća, inače s Novigrada na Dobri, postavljena i uređena na Vučjaku. U KUD-u se nadaju kako će se što više eksponata obnoviti kako bi ostao spomen na seoski život u tradicionalnim hižama. U Grabovcu je održana osnivačka skupština nove turističke zajednice. Riječ je o turističkoj zajednici područja Plitvičke doline. Ona će se baviti razvojem turizma na kontaktnom području Plitvičkih jezera, odnosno na širem području navedenih općina, a vrijedi spomenuti da je 30% teritorija općine Saborsko pokriveno Nacionalnim parkom Plitvička jezera. Područje za koje je osnovana turistička zajednica ostvaruje preko 50% turističkog prometa u Karlovačkoj županiji, te se nameće kao predvodnik daljnjeg razvoja turizma na njezinom području. Nakon mnogih prijepora i razmimoilaženja u stajalištima, izglasan je novi zakon o udomiteljstvu. Svi koji se bave ovime zaključuju kako udomitelji mogu biti relativno zadovoljni novim odredbama koje uređuju ovu djelatnost. Novi zakon, kao i glavne teme koje on uređuje, komentirala je Marina Novaković-Matanić. Novi zakon je jučer izglasan, na njemu se radilo proteklih zapravo 5 mjeseci. Ja sam osobno bila isto u radnoj skupini pri izradi tog zakona. Pa možemo biti zadovoljni, ne možemo biti najsretniji da možemo reći da je to savršeni novi zakon, ali možemo biti sretniji iz razloga što je 2018. već bio donijet zakon. Vrlo brzo i vrlo rijetko se događa da svega nakon 2 godine krene se u izmjenu zakona i da to na kraju se stvarno izglasa. S te strane udomitelji mogu biti zadovoljni, došlo je do nekakvih određenih promjena, s tim da ovo je bila zapravo izmjena zakona, pa u ovom može se dijelu zapravo promijeniti 50%, ne može se cijeli zakon niti se mogao izmijeniti. Bilo je amandmana isto tako dosta na ovaj zakon, ali bilo je ono u smjeru gdje su određene udruge davale zapravo amandmane u smislu toga više manje oko istospolnih parova da mogu udomljavati djecu. To u Saboru nije prošlo. Na njima je sada da se dalje u tom dijelu bore na neke druge načine. Ali sami udomitelji, ja mogu reći da mogu biti zadovoljni. Naknade će uskoro biti na vladi, odnosno povišenje naknada. One idu u smjeru od 20 do 60%, ovisno o određenim zapravo stavkama. Udomitelji su tijekom proteklih mjeseci bili u neizvjesnosti što će im donijeti novi zakon, ali i u neizvjesnosti treba li uopće pokretati nove investicije. Nakon svega, izgleda da će nove zakonske odredbe donijeti sigurnosti na tom polju.
Zakon je vrlo jasan, ne može se tu širiti nešto. Zakon dopušta najviše zapravo, ako je riječ o djeci, tri najviše djece ili čak četvero djece ako je riječ o braći ili sestrama. Isto tako kad je riječ zapravo i o udomljavanju starijih osoba. Ovo nije, mislim, dom za starije osobe, to je udomiteljstvo za starije i prema zakonu oni mogu imati tri korisnika, odnosno najviše u stvarno iznimnim slučajevima pet korisnika. Ono što je problematično i što ovaj zakon sigurno neće riješiti je broj udomitelja koji drastično pada iz godine u godine, ali to je zapravo i cijela situacija u našem društvu koje treba zapravo mijenjati. Treba mijenjati jer ljudi stvarno su postali i manje empatični prema određenim skupinama, koliko god se to možda ružno na prvo učini. Jednostavno nije udomiteljstvo nešto popularno s kojim će se i radi, da i puno novaca, puno više država da, određeni ljudi se sigurno neće baviti s time. Ali to je sad na stvar zapravo i Ministarstva socijalnog rada i zapravo svih naših udruga da radimo svi skupa na promociju udomiteljstvo, da svim građanima zapravo približimo šta znači zapravo udomiteljstvo i kada otvorite svoj dom i svoje srce za svu tu djecu, šta zapravo njima i na njihov utjecaj na život to znači. Često ljudi imaju zapravo onako nekakvu percepciju da udomitelji to rade za novce nekakve. Ne, udomiteljstvo se sigurno ne radi radi novaca, tu nema nikakvog niti biznisa, niti dobiti, ili ćete to raditi sa srcem ili jednostavno tu nikakvog uspjeha neće biti. Radi izvođenja radova u okviru projekta poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture aglomeracija Karlovac-Duga Resa, od ponedjeljka za sav promet zatvara se odvojak ulice Hrnetić prema mostu, uključujući i promet mostom preko rijeke Kupe. Alternativni prometni pravci su most Brodarci ili grada Alessandrije. Ovakva privremena regulacija će biti na snazi očekivano 2 tjedna. Zbog različitosti i tretmana i sve većeg broja korisnika rastu i potrebe za nabavkom didaktičke i logopedske opreme za logopedsku ambulantu u Ogulinskoj bolnici. Karlovačka županija je za potrebe logopedske ambulante u općoj bolnici i bolnici branitelja Domovinskog rata u Ogulinu pripremila donaciju didaktičkih igračaka u vrijednosti 5000 kuna. Županija će bolnici donaciju predati u ponedjeljak. Grad Karlovac je otvorio savjetovanje s javnošću o projektu izgradnje širokopojasne mreže sljedeće generacije, a građani se mogu uključiti u savjetovanje sve do 28. veljače. Projektom se planira osigurati izgradnja širokopojasne mreže koja bi trebala pružiti priliku za ostvarenje ravnomjernog gospodarskog i društvenog razvoja. Karlovačka županija otvorila je javni poziv za dodjelu javnih priznanja za 2021. godinu. Riječ je o plaketi Karlovačke županije i nagradi Karlovačke županije za životno djelo. Rok za podnošenje prijedloga je 11. veljače. Predstavnici srpske nacionalne manjine i ove godine obilježili su blagdan Svetog Save, kada je krsna slava svih njihovih kulturnih i društvenih organizacija. Zbog pandemijskih ograničenja izostala su brojna okupljanja i tradicionalne Svetosavske akademije koje su se održavale širom Hrvatske. Jedni od onih koji su unutar ograničenja ipak odlučili organizirati okupljanje i skromno druženje su članovi Srpskog kulturnog društva Prosvjeta iz pododbora Karlovac. Sveti Sava je krsna slava naše institucije, naše Srpsko kulturno društvo Prosvjeta, tako da danas slavimo svi u Hrvatskoj, svi pododbori slave slavu, krsnu slavu Svetog Savu. Inače, Sveti Sava je isključivo krsna slava institucija kulture ili kulturnih institucija. Da ne kažem, recimo, nekad je to, on je 24. godine proglašen krsnom slavom svih škola i svih kulturnih institucija za vrijeme Kraljevine Jugoslavije. Tako da je on nije obiteljska slava, nego on je isključivo slava na nivou društva, države i kulturnih institucija. Lapčić je predstavio kako su zamislili ovaj pandemijski dan Svetog Save. Mi ćemo to pokušati obilježiti kao i svake godine. Nažalost, prilike koje, u kojima jesmo, ne dozvoljavaju nam da to bude malo osebujnije, da bude kao što smo imali do sada. Sve do prošle godine smo imali uvijek obilježavanje Svetog Save, imali smo akademije Svetosavske u kazalištu našem Zorin domu, no međutim skupa sa crkvom, no međutim ove godine
to dogovorili smo se da to ne radimo, jer je veći broj ljudi, dozvoljeno je, zna se koje, koliko, a mi smo odlučili ovdje da ipak na neki način obilježimo sa brojem ljudi koji nam je dozvoljen, to negdje oko 20 do 25 ljudi, držat ćemo se strogo pravila, tako da nadam se da neće biti nikakvih problema, ali da ćemo ipak taj dan na neki način zabilježiti i obilježiti kao svoj i kao nekakvu, ajmo reći, svoju feštu ili neki svoj slavni dan. Predstavljeni su i prioritetni planovi karlovačke prosvjete u idućem periodu. Prema programu kojeg smo mi napravili, ili ja sa svojim suradnicima, on je vrlo osebujan, no međutim ne znam kakva će biti situacija, sve će ovisiti o okolnostima sa COVID-19, sa ovom prokletom koronom koja nas je zadesila i tako dalje. Pa evo recimo prvi dan koji bi nam trebao biti ovako značajan u Karlovcu, pozvali smo režiserku gospođu Danu Budisavljević koja je režirala film Dnevnik Dijane Budisavljević. No, međutim, mi smo to već trebali obaviti, ali evo, ona se boji tih socijalnih kontakata, tako da još uvijek ne možemo to napraviti, ne možemo to obaviti. Inače bi vrlo rado, onda bi pozvali i vas, to bi se desilo u dvorani Zrinski u knjižnici, tako da bi to bio jedan događaj, po meni, za grad Karlovac bio bi vrlo bitan. U planu prosvjete je i posjet Vojvodini, bliskom prostoru koji je poznat po multietničkim sredinama. U većem dijelu unutrašnjosti umjereno oblačno, najniža jutarnja temperatura uglavnom između -4 i 1, na Jadranu od 1 do 6 stupnjeva Celzijevih, najviša dnevna u većini krajeva između 8 i 13. Tijekom jutarnjih sati unutrašnjosti je zbog niskih temperatura moguća poledica, osobito na mostovima i nadvožnjacima. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.